Znači, ove godine spasilačka služba je počela 10.7. sa radom. Imamo 5 nadzornih točaka, to je 5 osmatračnica. Sve skupa 11 djelatnika spasilačke službe koji rade ujutro od 11 sati do 19 sati na večer. Znači, ove godine postupamo znači, u skladu sa epidemiološkim mjerama. Znači, koristimo se znači, sa zaštitnim sredstvima kao što su rukavice i zaštitne maske i sa dezinficijencijom. Ovdje znači, na našoj plaži postoje prirodna opasnost, postoje umjetne opasnosti, postoji znači, ljudski faktor, znači rizika. Ono što bi ovdje naglasio, to su te umjetne opasnosti, to su znači, u akvaparkovi. Ove godine znači, već smo imali par intervencija znači, na ovim akvaparkovima. Znači, ljudi se znaju na njima najviše toga ozlijediti.